Redovito u 18:30, poštovani gledatelji, započinje Dnevnik. Dobro vam večer. Ovo su vijesti koje smo izdvojili za vas. Na danas održanoj sjednici grada Vinkovaca vijećnici su osvojili proračun u iznosu od 69 milijuna eura. Povijesni proračun, proračun koji će imati iznos gotovo 70 milijuna eura, 69 milijuna eura točnije, proračun koji je kontinuirano iz godine u godinu raste. Povodom Međunarodnog dana osoba s invaliditetom, ali i dana volontera, u Hrvatskom domu Vukovar održan je 10. VUFIS, Vukovarski festival igre i smijeha. U Vinkovačkoj knjižnici obilježen je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom, a ujedno je i potpisan sporazum o zajedničkoj suradnji s Centrom za pružanje usluga u zajednici Vukovarsko-srijemske županije uz potporu grada Vinkovaca. Povjerenstvo za suzbijanje zlouporabe opojnih droga i drugih ovisnosti Vukovarsko-srijemske županije i ove godine organiziralo je niz aktivnosti, među kojima je i natjecanje Plivajmo za zdrave Vinkovce. U Vinkovcima je održana 22. sjednica gradskog vijeća na kojoj je između ostalog izglasan proračun za 2024. godinu. Prema riječima prvog čovjeka grada Ivana Bosančića, riječ je o povijesnom proračunu koji iznosi 69 milijuna eura i može se okarakterizirati kao socijalan, razvojan, gospodarski, društveni i kao obrazovni, jer ovaj proračun obuhvaća pregrš projekata za svaki od navedenih sektora. Gradski vijećnici su danas usvojili plan ukupnih prihoda i rashoda grada za sljedeću godinu, točnije proračun. Prema riječima vinkovačkog gradonačelnika, riječ je o rekordnom proračunu koji iznosi 69 milijuna eura i koji je sam po sebi, bez potreba za nekim većim uštedama, zatvorio manjak koji je ukidanje prireza ostavilo u gradskoj blagajni. Povijesni proračun, proračun koji će imati iznos gotovo 70 milijuna eura, 69 milijuna eura točnije, proračun koji je kontinuirano iz godine u godinu raste, uštede u ovom trenutku čak i nisu bile neophodne jer nam snažno raste gospodarstvo, jer smo u ovom trenutku se digli na prihodovnoj strani gotovo 27%, tako da naš proračun praktično je sam sebe iznivelirao i riješio problem smanjenja poreza. A unutar proračunskih stavki, kaže prvi čovjek grada, novca ima za sve, pa će građanima svanuti na svim poljima, od socijale do gospodarstva. Možemo vidjeti pregrš projekata koji ulaze u sve sfere društvenog života grada Vinkovaca. Ulaganje u kulturu od otvaranja knjižnice, sada završetka kazališta, pa krenete prema tržnici, zatvorenom dijelu. Možete vidjeti da će se sada u sljedećoj godini raditi otvoreni dio tržnice, natkrivati da će se raditi trg Vinkovačkih jeseni i trg doktora Franje Tuđmana, da će se raditi Papuk, da će konačno postati rekreacijska zona, da će naša industrijska zona započeti sa radovima. Ni iznosi davanja prema građanima, tvrdi Bosančić, neće zaostati za već spomenutim sektorima. Možemo vidjeti rast davanja i prema građanima i prema ustanovama. Možemo vidjeti da smo vodili računa o socijalnoj noti, da rastu i naknade za djecu, da ulaganja prema vrtićkoj djeci, da također raste iznos za umirovljenike, to je božićnice, uskrsnice. Pa iz svega rečenog proizlazi kako nema područja u kojima se gradska blagajna nije dobro punila. No ono što je najvažnije je kako Vinkovčani od sljedeće godine više neće gledati kako ih sa visinom plaća šišaju Zagrepčani, Riječani ili Varaždinci. Gradonačelnik kaže, u 2024. godini mi ćemo prešišati njih. I sada s ponosom možemo reći da evo, vi novinari, da učiteljice, da liječnici, da radnici u gradu Vinkovcima će imati veće plaće nego li oni u Zagrebu, nego li oni u Rijeci, nego li oni u Varaždinu. A Bosančić je otkrio i sa koliko će to više eura u odnosu na stanovnike glavnog grada godišnje raspolagati Vinkovčani.
Pa sve zavisno naravno od plaće, ali to će se kretati od 10 eura pa do, zavisno naravno u kojem se iznosu govori o plaći. Naravno da nekakav liječnik specijalista će imati veći iznos jer njegovi porezni iznos je bio do sada veći. Možemo govoriti o, na godišnjoj razini od par 100 eura do možda čak i 1000. Gradska šefica financija Sanja Lozić istaknula je kako je riječ o konsolidiranom proračunu. To znači da se u njemu nalaze cjelokupni rashodi i cjelokupni prihodi i naših ustanova s naglaskom na osnovno školstvo. Pojasnila je i kako će ukupan iznos proračuna u 2024. godini biti podijeljen tako da će proračunski korisnici od ukupno 69 milijuna eura na raspolaganju imati 21 milijun, dok će sa ostatkom raspolagati grad. Ipak, ono što je najvažnije u svemu je kako vinkovački proračun nije samo prenapuhana optimistična financijska projekcija u predizbornoj godini. Možete vidjeti na prihodovnoj strani proračuna da svi ti projekti imaju svoje utemeljenje, da su potpisani ugovori, da su financijska sredstva osigurana, da taj proračun je iznimno realan, da on ima onaj svoj dio uvijek koji postoji, a to je onaj jedan mali dio optimistični koji mora postojati jer mi kroz godinu se javljamo i na druge natječaje i želja nam je naravno dobiti i dodatna sredstva. Bosančić je dodao i kako će grad i dalje intenzivno nastaviti raditi na privlačenju europskih sredstava kao i na jačanju investicijske klime kako bi gradski poduzetnici i dalje snažno nastavili rasti i zapošljavati. A nakon mora ovako dobrih vijesti iz grada nama ne preostaje ništa drugo do reći. Drage Vinkovčanke i Vinkovčani, sretna vam Nova godina. Na putu prema održivosti, edukacija za sve dionike u turizmu na području Srijema i Slavonije. Naziv je edukacija održana u Vukovaru, u organizaciji turističke zajednice Vukovarsko-Srijemske županije. U sklopu ovog edukativnog događanja govora je između ostalog bilo o upravljanju destinacijama prema načelima održivog razvoja, te o ulozi koju u tom procesu imaju nositelji turizma u destinaciji. Trendovi u turizmu pokazuju da čak 70% putnika radije bira smještaj koji primjenjuje prakse održivog upravljanja, dok se više od 80% putnika u svijetu izjasnilo da im je važno i održivo putovati. Održivost nije samo znači zeleno. Održivost je stvari briga i za društvo i za gospodarstvo u cjelini. Znači korištenje obnovljivih izvora energije, briga za otpad i u stvari briga da zaštitimo našu kulturnu povijesnu baštinu na obostrano zadovoljstvo. Potaknuta ovim brojkama, turistička zajednica Vukovarsko-Srijemske županije odlučila je organizirati edukativno događanje za dionike u turizmu na području Srijema i Slavonije kako bi bili što uspješniji u održivom upravljanju destinacijom. Održivost destinacije zapravo znači, najjednostavnije rečeno, održivo, ispravno, odgovorno upravljanje turističkom destinacijom. I drugim riječima bi to značilo da mi na najbolji mogući način, korištenjem najbolji mogući način resursa koje nam stoje na raspolaganju, upravljamo turističkom destinacijom. Turizam mi moramo kontrolirati, a ne da nam se događa i da nemamo kontrolu nad njim. A upravo to se dogodilo pojedinim hit destinacijama na Jadranu. Masovni turizam uzeo je svoj danak, a najbolji primjer za to bio je Dubrovnik, kojem je prije nekoliko godina prijetio turistički krah, a starom jezgrom vladale su nepodnošljive gužve i zakrčenja u prometu. Nizom mjera Dubrovnik je tome uspio stati na kraj. Kontinentalne županije tu su u velikoj prednosti jer njihov razvoj turizma još nije doživio svoj vrhunac. I s obzirom na to možemo još uvijek postaviti neke stvari od početka onako kako bi trebale biti ako govorimo o kontekstu upravljanja turističkom destinacijom, a posljedično u kontekstu održivog upravljanja turističkom destinacijom. Destinacija i održivost, gdje se nalazimo, gdje želimo biti. Osim odgovora na ova pitanja, u sklopu edukativnog događanja govora je bilo o upravljanju destinacijama prema načelima održivog razvoja, o ulozi koju u tom procesu imaju nositelji turizma, praksama upravljanja koje vode prema održivosti, te o tome na koje načine destinacije
njeni dionici mogu dobiti certifikat održivosti. Vukovarsko-srijemska županija taj proces već je započela. Nakon obavljenih tih pripremnih radnji sigurno smo na dobrom putu i sigurni smo da ćemo uspjeti zadovoljiti 84 točke u postupku certificiranja i da ćemo se naći na karti certificiranih županija. Održivo upravljanje nije samo trend, već i obaveza svih nas koji smo dio turističkog života Srijema i Slavonije. Stoga su ovakve edukacije izvrsna prilika za informiranje o benefitima koje održivo upravljanje donosi poslovanju, poručila je Majda Jakša. Popeti se na pozornicu i predstaviti ono što su tjednima uvježbavali, za njih ne predstavlja samo veliko zadovoljstvo. Oni za ovakve trenutke žive. Riječ je o osobama s intelektualnim teškoćama, koje su možda od svih osoba s invaliditetom najviše marginalizirane i najlošije u društvu prihvaćene. A da su zaslužile jednake šanse kao i svi, poručile su s još jednog izdanja VUFIS-a, Vukovarskog festivala Igre i smijeha, čiju organizaciju 10. jubilarni put potpisuje Udruga za osobe s intelektualnim teškoćama Golubica Vukovar. I ove godine na festivalu su nastupile udruge koje okupljaju osobe s intelektualnim teškoćama diljem Vukovarsko-srijemske županije. Više donosi Željka Maloševac. Šimun je član Vukovarskih leptirića i jako se radovao nastupu na VUFIS-u. Pjevali su prigodno o Svetom Nikoli. Koja je tvoja uloga? Da čitam jednu priču, da čitam jedan tekst i da pjevamo. Svi su danas bili veseli, i najmanji, no i oni stariji, jer kakvi bi drugčiji i bili kada su sudjelovali na jedinom festivalu koji je posvećen igri i smijehu. Domaćini Udruga za osobe s intelektualnim oštećenjem Golubica Vukovar pripremili su predstavu naziva Božićna priča. Koja je tvoja uloga mame? Što mama radi u toj predstavi? Mama kaže, sinu, zašto nisi bacio smeće? Mama stroga? Je, da, stroga je, naravno. Glumiti, plesati, pjevati i još puno toga mogu osobe s intelektualnim teškoćama, samo ako im se pruži prilika. A to su i pokazali na 10. jubilarnom VUFIS-u, na kojemu su uz Vukovarsku Golubicu sudjelovali i Vukovarski leptirići, učenici Vukovarske osnovne škole Josipa Matoša, štićenici centra Mala Terezija Vinkovci, zvijezdice iz Gunje i korisnici boravka za osobe s intelektualnim teškoćama Gradskog društva Crvenog križa Županja. Jako dobro znamo koje su njihove mogućnosti, mi jako dobro znamo šta oni mogu, šta oni vole, šta oni znaju, ali to drugi nisu mogli vidjeti. To nam je bila prilika zapravo da njih izvedemo pred publiku i svima pokažemo njihove mogućnosti. Tako su počeli prije 11 godina, a istim tempom nastavili su sve do današnjih dana. Cilj je ostao isti. Osobe s intelektualnim teškoćama, koje su nerijetko najviše marginalizirane među osobama s invaliditetom, izvesti na svjetlo dana, pa i pozornice, kako bi cijelo društvo vidjelo njihov potencijal. Oni mogu jako puno. Njima treba toliko mala podrška da bi pokazali i da bi naučili. A kao i svi, imaju pravo na poštovanje, prijatelje, ljubav, uključivost i na jednake mogućnosti. Naš invaliditet nas ne definira. Prije svega smo osobe, obični ljudi, baš kao i svi vi, s urođenim dostojanstvom te jednakih i neotuđivih prava. Samo nam je s invaliditetom ponekad ipak malo teže, ali nažalost društvo u kojem živimo čini da nam je ipak puno teže. Udruge na području grada koje se bave problematikom osoba sa poteškoćama, ne samo Golubica i šire, uistinu daju veliki obol i rješavaju probleme koji su možda trebali biti riješeni kroz neke zdravstvene sustave. Županija je velika podrška ovakvim manifestacijama i zadovoljstvo nam je i osobita čast biti na ovoj manifestaciji, na 10. čak po redu u VUFIS-u koji je, to nas raduje, baš zaživio. I ove godine svi oni koji su sudjelovali na Vukovarskom festivalu Igre i smijeha za svoje nastupe marljivo su se pripremali. Neki su imali tremu, neki nisu, no svima im je jedno zajedničko. Ovakvim događanjima neizmjerno se raduju. Čemu se najviše raduješ kad nastupaš? Nastupam pesme one božičke. Voliš kad dobiješ pljesak? Volim pljesak ovako.
Veliki pljesak za svaku udrugu koja daje šansu osobama s intelektualnim teškoćama, koja daje šansu onima koji nisu imali jednake startne pozicije, onima koji nas, usprkos svemu što prolaze, uče da za sreću tako malo treba. Koja je tvoja poruka ljudima za Božić? Da budu puno zdravi i puno sretni. I u Vinkovačkoj knjižnici obilježen je Međunarodni dan osoba s invaliditetom, a prigodni program izveli su članovi udruga osoba s invaliditetom Zrno Vinkovci i osoba s cerebralnom paralizom Trn Vinkovci. Ujedno je i potpisan sporazum o zajedničkoj suradnji s Centrom za pružanje usluga u zajednici Vukovarsko-Srijemske županije uz potporu grada. I prije potpisivanja ovog sporazuma suradnja je bila dobra. Potpisivanjem ovog sporazuma važno je istaknuti kako je prostor knjižnice prilagođen osobama sa invaliditetom, te sada mogu doći bez ikakvih prepreka. Cilj je, kako doznajemo, sklopiti suradnju sa što više ustanova i udruga na našem području kako bi se njihovi članovi družili, ujedno i uključili u život zajednice. Imamo potpisivanje jednog sporazuma koji nam pokazuje jednu prekrasnu suradnju, jednu sinergiju. S jedne strane ustanove prvenstveno u kulturi, zatim i u obrazovanju, a s druge strane ustanove kojoj je primat upravo socijalna skrb, koja pruža usluge, socijalne usluge u zajednici. I zapravo ta suradnja je i do sad postojala. Sada će ona, kada imamo ove prekrasne prostore u gradskoj knjižnici, biti sigurno još kvalitetnija. Upravo će ova suradnja rezultirati vrlo kvalitetnim i još boljim projektima i evo želim im uspješnu buduću suradnju i djelovanje. Ono što mi je jako bitno naglasiti je da konačno prostor je prilagođen ne samo korisnicima redovnim, nego i znači svim osobama sa invaliditetom, što znači da konačno mogu doći u knjižnicu bez prepreka, imaju ravan pod, imaju dizalo kojim se mogu koristiti, kao i toalet za invalide, i to nam je jako bitno jer konačno je knjižnica postigla da svi korisnici imaju jednako pružene usluge u prostoru u kojem se nalazimo. Mi smo i prije surađivali jako puno godina. Ovo je danas samo jedan sporazum gdje ćemo formalizirati našu suradnju, ali ovaj prostor, za razliku od prošlog prostora, je prilagođen njima, tako da nam je drago jer sve one edukacije i sve aktivnosti koje smo zajednički radili u prošlom prostoru nam je bilo jako teško držati. Sklapanje ugovora sa knjižnicom donosi puno i nama i knjižnici, iz razloga što ćemo jedni druge podupirati u zajedničkim projektima, našim korisnicima dati nekako mogućnost da češće posjete knjižnicu kroz naš poludnevni boravak, uz pratnju, da se ovdje malo i upoznaju s prostorom, nauče ga koristiti, ali ovdje je isto uloženo jako puno sredstava da bi ova knjižnica bila prilagođena, tako da je to za nas izvrsna mogućnost da svojim korisnicima u stvari pružimo nešto što do sada nisu imali mogućnost tako često ili su ovisili o roditeljima ili nekome drugom. A u mjesecu borbe protiv ovisnosti, koji se svake godine obilježava od 15. studenog do 15. prosinca, Povjerenstvo za suzbijanje zlouporabe opojnih droga i drugih ovisnosti Vukovarsko-Srijemske županije i ove godine organiziralo je niz aktivnosti, među kojima je i natjecanje Plivajmo za zdrave Vinkovce u suradnji s plivačkim klubom Orion, nositeljem projekta. Sudjelovalo je 100 djece iz 5 vinkovačkih osnovnih škola, osnovne škole Nikola Tesle Vinkovci, osnovne škole Josipa Kozarca, Ige Kovačića, Bartola Kašića te Vladimira Nazora. Zdrav stil života pravi je put, uključujući i onaj akademski uspjeh, ali i isplanirano slobodno vrijeme. Potvrđuje nam to i naša sugovornica Una, koja svoje slobodno vrijeme ne može zamisliti bez bazena. Bavim se plivanjem već 8 godina. Drago mi je što sam plivač plivačkog kluba Orion Vinkovci. Ovo natjecanje je jako zanimljivo. Htjela bih da je još više djece sudjelovalo, ali prekrasan je i ovaj broj koji se odazvao. Poanta ovog natjecanja, koje zovemo Plivajmo za zdrave Vinkovce, jeste to da sva djeca, i ona koja treniraju plivanje i ona koja ne treniraju plivanje, zajednički sudjeluju u nečemu što em gradi njihov
karakter. Em im pokazuje na koji najbolji način provoditi slobodno vrijeme i to sa najzdravijim sportom koji zapravo uopće postoji. I preventivno djelujemo na pokušaj da se ne dogode neka neprimjerena ponašanja, to jest da suzbijemo razvijanje nekih čimbenika koji bi mogli utjecati na razvoj neželjenih ponašanja. A dan uoči odigravanja osmine finala nogometnog kupa Cibalija Rijeka, ogranak Matice Hrvatske u Vinkovcima s udrugom Lajaroš organizirao je projekciju amaterskog dokumentarnog filma Darka Stojanovića Stoje, Pomrčina Rabuzinovog sunca. U amaterskom dokumentarnom filmu autora Darka Stojanovića Stoje predstavljene su i neke nove, do sada široj javnosti, manje poznate činjenice koje dokazuju kako se radilo o jednoj velikoj režiranoj nepravdi. Sada već davnog 30. svibnja 1999. godine Vinkovački klub igrao je finalni susret kupa protiv Osijeka. Tijekom utakmice Cibalija je pokazala nadmoć nad Osijekom i vodila veći dio susreta, no u posljednjim trenucima utakmice, kada je rezultat bio 2-1 u korist Cibalije, glavnu ulogu u nastavku imao je sudac Reno Sinovčić. Između ostalog, umjesto da označi kraj regularnog vremena, produžio je utakmicu za neobjašnjivi dodatni period od 5 minuta, što je u konačnici Cibaliju koštalo Rabuzinovog sunca. Te nepravde prisjetio se i sportski direktor Rijeke Darko Rajić Sudar, bivši igrač Cibalije koji je upravo u toj utakmici bio jedan od onih koji su dobili crveni karton, nakon čega je promijenjen tijek utakmice. Sigurno jedan moj najteži trenutak u nogometnoj karijeri, ali gledajte, život ide dalje, desilo što se desilo, nažalost meni je žao jer neko nam je uzeo nešto, neku našu maštu, neku želju što smo imali svi, da smo to bili zaslužili, ali završi nekako drugačije. Toga dana prije 24 godine dogodila se jedna od najvećih nepravdi u povijesti hrvatskog nogometa. Teško je opisati tugu i razočarenje u vinkovačkim redovima nakon ovakvog raspleta. Autor filma Pomrčina Rabuzinovog sunca i sudionik finala 1999. godine Darko Stojanović Stoja naglašava kako je dokumentarni film samo podsjetnik na nešto što je bilo prije gotovo 25 godina. Prvi dio filma nastao je 2012. godine, a sada je dodan još jedan dio jer su došli do nekih novih saznanja. Poanta filma jeste da zločin nikada ne zastarijeva. Naši Vinkovci, naša Cibalija nema nekakav lobby koji bi stao iza nas, ali moramo dati na znanje svima onima koji su protiv nas da ćemo se mi boriti svim sredstvima i ukazati javnosti na te sve moguće nepravilnosti koje su usmjerene protiv našeg kluba. Ogranak Matice Hrvatske u Vinkovcima s udrugom Lajaroš organizirao je projekciju amaterskog dokumentarnog filma dan uoči odigravanja osmine finala nogometnog kupa Cibalija Rijeka. Posveta je to nepravedno izgubljenom kupu i voljenom klubu. Cibal je sigurno jedan od simbola grada Vinkovaca i to već više od 100 godina. Iz tog razloga je evo i naš ogranak posvetio jedan broj tom jubileju Cibalije i baš objavio članke u vezi povijesti Cibalije, a jedan broj posvetili smo i našem nezaboravnom treneru Cibalinom Tonku Vukušiću Cici. O ovom događaju čak je i DORH pokrenuo istragu koja međutim do danas nije privedena kraju. Negdje je zapelo od nekog očito stopirano. Reno Sinovčić sudio je još 10 godina, no baš nikada nakon toga u gradu na Bosutu. Finale Kupa Hrvatske 1999. godine ostaje upamćeno kao jedan od najvećih trenutaka nepravde u povijesti domaćeg nogometa, podsjećajući nas na važnost fair playa i potrebu za pravednim suđenjem kako bi se očuvala sportska pravednost i integritet igre. Ako me sutra ne bude, ako se oči zatvore, ti znaj da još ti se raduje. Još sam na tebe ponosan, živim za tebe svaki dan. A na samom kraju dnevnika, poštovani gledatelji, uobičajeno slijedi nam podsjetnik na najvažnije vijesti dana.
Na danas održanoj sjednici grada Vinkovaca vijećnici su osvojili proračun u iznosu od 69 milijuna eura. Povijesni proračun koji će imati iznos gotovo 70 milijuna eura, 69 milijuna eura točnije, proračun koji je kontinuirano iz godine u godinu raste. Povodom Međunarodnog dana osoba s invaliditetom, ali i dana volontera, u Hrvatskom domu Vukovar održan je 10. VUFIS, Vukovarski festival igre i smijeha. U Vinkovačkoj knjižnici obilježen je Međunarodni dan osoba sa invaliditetom, a ujedno je i potpisan sporazum o zajedničkoj suradnji s Centrom za pružanje usluga u zajednici Vukovarsko-srijemske županije uz potporu grada Vinkovaca. Povjerenstvo za suzbijanje zlouporabe opojnih droga i drugih ovisnosti Vukovarsko-srijemske županije i ove godine organiziralo je niz aktivnosti, među kojima je i natjecanje Plivajmo za zdrave Vinkovce. Dnevnik je gotov, poštovani gledatelji. Hvala vam što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Do sutra u 18:30. Lijepi vam pozdrav.